Ja sam tajnik udruge Frane Žudić. Ispričavamo se na kašnjenju, evo bili smo na sastanku, dečki su još ostali, ima puno tema, pa evo malo kasnimo, pa me ispričate. Došli smo danas tu, dečki iz, tako reći, dobrog dijela Hrvatske, članovi naše udruge, naši sindikati iz Zagreba, Rijeke, Velike Gorice, Dubrovnika i Šibenika, dati podršku dečkima u ovoj situaciji u kojoj se oni nalaze. Svi ste pratili situaciju u Zadru da je bio problem oko priče da se neće moći djelatnicima isplatiti plaća radi proračuna i problema oko proračuna. Eto, to smo riješili, to je riješeno, dečki su plaću dobili. Danas smo došli tu popričati o svemu tome, saslušati njihove probleme kojih ima još dosta. Mi ćemo se time dalje baviti, pratit ćemo situaciju, bit ćemo uz njih jer to je cilj naše udruge, o kojoj će vam nešto reći više predsjednik. I to je to. Dečki su dalje spremni na razgovore i pregovore što ih čekaju pred gradom i s poslodavcem oko kolektivnog ugovora. To je u fazi razmatranja, a svi drugi problemi koji su ovdje prisutni i to, postoje alati i institucije koje će se s time pozabaviti, utvrditi nepravilnosti, a onda će sindikati vidjeti na koji način ćemo to riješiti svi skupa u korist i radnika i poslodavca i grada. Došli smo se, našli smo se da bi se znači svi skupa organizirali i da se napokon riješi ti kolektivni ugovori, da zajedno svi skupa zajedničkim snagama radimo znači na promoviranju boljih radničkih prava i cjelokupno reći plaća, što je najviše se naše i tiče. Tako da ja sam zahvalan i zahvalio bi se svim članovima udruge, jer stvarno su nam pomagali i nadam se da ovako ćemo nastaviti dalje raditi i da se ovim tempom dalje nastavi, da se izborimo i za svakog profesionalnog vatrogasca u Republici Hrvatske. Pozdravljam u ime udruge profesionalnih vatrogasaca Republike Hrvatske. Evo ga, mi smo se danas ovdje okupili u Zadru, bilo bi bolje da smo se okupili u ime protupožarne sezone da razgovaramo o tome, a mi smo nažalost došli ovdje danas rješavati neke probleme koji nisu samo ovdje u Zadru prisutni u profesionalnom vatrogastvu, već i u velikom dijelu poslova u Republici Hrvatskoj. Nas ima u Hrvatskoj negdje preko 50% udruženih u udrugu profesionalnih vatrogasaca Republike Hrvatske, a vjerujemo da ćemo s krajem godine već biti gotovo veliki dio, ako ne i svi profesionalni vatrogasci u Republici Hrvatskoj. Jer nam se događa da ima puno stvari koje se ne znaju riješiti u lokalnoj samoupravi, a mi ih moramo pokušati zajednički rješavati na nivou države. Jer zato jesmo ovdje, jer nas profesionalni vatrogasci u Republici Hrvatskoj ima oko 2800 do 2900, kako varira, znači priljev i odlazak u mirovinu naših vatrogasaca, toliko nas otprilike ima, mi smo prošli brojku preko 1000 vatrogasaca koji su udruženi u našu udrugu. Naša udruga je ovdje došla dati podršku našim vatrogascima iz grada Zadra, gdje bi oni trebali potpisati svoj kolektivni ugovor i to je konačno rješenje ove situacije koja je ovdje u Zadru. Jer ovo sve skupa, plaća bude, plaća ne bude, prepucavanja unutar lokalne zajednice, tu vatrogasci ne bi trebali se niti malo sa tim zabavljati, jer te lokalne, odnosno probleme političke, bi trebali političari rješavati. A probleme vatrogasaca bi trebali rješavati profesionalni vatrogasci koji su i nositelji struke u vatrogastvu Republike Hrvatske. Novinari, ja vas sve skupa pozdravljam, ima javne vatrogasne postrojbe u svoje osobno ime i otvaram tiskovnu konferenciju glede događanja koji se zadnjih nekoliko dana po medijima vrte, a koje provocira jedna četvrtina djelatnika koji su uključeni u riječki sindikat profesionalnih vatrogasaca, ne znam kako se zovu. Evo već sad znam da su rekli da su se oni izborili za plaće kod gradonačelnika, što je laž, podvala, jer smo išli na sastanak kod gradonačelnika, ja i moj zamjenik, zajedno sa dva sindikata, nakon što sam ih pokušao pomiriti, jer sindikate mogu nešto riješiti ako ih zajednički djeluju, a nekad djeluju jedan protiv drugoga. Međutim, kad je gradonačelnik obećao da će plaća biti, da sve ide, jer je privremeni proračun, ja sam rekao postavite pitanje, postavili smo neka pitanja, jedan sindikat, nešto ja, nešto ovo. Gradonačelnik na sve pristoje, jer je kolektivni ugovor, treba nešto iskorigirati, on je na sve spreman. Kad su vidjeli da je sve spremno, oni su digli i rekli nemamo što razgovarati, ako ne mogu plaću u petak, mi idemo u prosvjede. I ja vam mogu sada odmah reći niz na istina, dakle poštovani još jednom, dužnosnik kao zapovjedniku javne vatrogasne postrojbe Zadar, koji predstavlja i zastupa ovu postrojbu
iznijeti sljedeće. Javna vatrogasna postrojba Zadar je od kad sam ja zapovjednik, to je negdje oko 23 godine, surađivala sa svim medijama te ste izvještavali o našoj operativnoj djelatnosti i spremnosti koja je uvijek bila na zavidnoj razini. Javnost je upoznata sa radom ove postrojbe te da naše građane nismo iznevjerili u nijednom trenutku, što ste vi korektno iznosili, na tome vam hvala. Što se tiče napisa, sredstvima javnog priopćavanja proteklih tjedana, smatram da je cilj Udruge sindikata profesionalnih vatrogasaca Republike Hrvatske isključivo politiziranje i neosnovano plaćanje ove postrojbe u svrhu nekih političkih interesa, a ne boljitka profesionalnih vatrogasaca. Naime, navodi pojedinaca i određenih organizacija o tome da u javnoj vatrogasnoj postrojbi imamo najmanje plaće u Republici Hrvatskoj, o tome da vatrogasci ne mogu ići na bolovanje, da sami kupuju opremu ili da se vozila pale na žice i tako dalje, niz navoda, ja ću ih još 10-15 nabrojiti, obične su laži i klevete koje nanose štetu u ovoj postrojbi, te najavljujem da će pojedinci biti kažnjeni sukladno svim našim pravilnicima i svim zakonima Republike Hrvatske, a protiv Udruge sindikata profesionalnih vatrogasaca Republike Hrvatske ću podignuti i tužbu u ime javne vatrogasne postrojbe, s obzirom da su nanijeli štetu, s obzirom da nijednom momentu nisu pitali mene kakvo je stanje, ali su govorili na pamet. Nadalje, radnopravni status profesionalnih vatrogasaca u javnoj vatrogasnoj postrojbi Zadar određen je kolektivnim ugovorom i zakonom o vatrogastvu, te je predmet kontinuirane rasprave i napora da se njihova prava i obveze reguliraju na razini osnivača, odnosno cijele Hrvatske, na način da se uvijek može bolje i više, ali o tome trebaju svi sjesti za stol, a ne razgovarati putem ulica. Naša su vrata otvorena. Da odmah kažem da imamo jedan sindikat koji broji veći dio djelatnika, čiji predstavnici najavljuju se, dolazu i razgovaramo. Isto tako najavljujem da drugi sindikat koji se osnovao 25 puta ili 50 puta sam im rekao da dođu kod mene, da razgovaramo. Ne, oni razgovaraju putem medija, putem ulica, putem prosvjeda, štrajka ili ne znam već čega.